Šta ću ja tebi reći? Hajduk nema potpredsjednika saveza, nema članova izvršnog odbora, ne uhljebljuje bivše članove uprave u izvršna tijela HNS-a, želi smijeniti ovu, kako se zove, sudačku garnituru. Znači, protiv svega je i opet svi sude za nas. Šta će tek biti kad uđemo u savez? Šta će tek biti kad budemo imali svoje ljude gore? Neće se treba ni igrati. Sudit će se penal kad golman igra ruku.